If you want to fight, fight with style. U ponudi Fight Staffa, Psy Muscle suplementi. Metabolon 270 kuna. Testorage 280 kuna. Nitromax 340 kuna. www.fightstaff.hr. Ja sam Filip Hrgović i čitajte o meni na Fight Site. Filip Hrgović! Leonarde, peto kolo World Series of Boxing je pred nama. Kazahstan je za sada neporažen, najbolja momčad u ligi, slijedi gostovanje u Njemačkoj. Da, govorio sam i na početku sezone da smo jaka ekipa, iako su momci bili malo skeptični, neki boksače i mi smo poznavali, nismo znali kako će se to uklopiti, međutim, daleko najjača ekipa, neporaženi smo. Sada u Njemačkoj boksamo, to će biti uglavnom prva ekipa, u 54 Bagheda Limbekov, dobar boksač, odličan boksač, Erik Donovan, Irac, boksa protiv Oliver Joyce, to će biti strašan meč protiv svog zemljaka u 61. Donovan je pobjedio prošli puta odličnog Branimira Stankovića, Sergej Dervečenko, najbolji boksač u ligi, proglašen za prošlu godinu, Hrvoje Sep, koji je nešto dobio jednu prehladicu, evo nema ga danas, on smatra da će moć odboksat u subotu, ja sam mu sugerirao da ne, a vidit ćemo još danas kako će se osjećati, iako on kaže sam da ne može ni boksat dobro ako nema neki problem. To je dečko sa fantastičnom psihom i vjerovatno će i odboksat. I u super teškoj Hrgović Filip protiv Erika Breslina, to će biti odličan meč. Već su se jedan pot susreli, još je on bio junior bokser na jednom seniorskom turniru i pobjedio ga je. Ne znam zašto su izbjegli staviti Erika Pfeiffera koji je njihov najbolji boksač i očito je, sad je već očito da izbjegavaju stavljati svoje najjače boksače iako mi dolazimo u goste. Ali bit će fantastična priredba i ja ću iskoristiti priliku da Fight Channelu zahvalim na ovoj promociji naših boksača jer je to su mečevi vjerovatno bolji od mnogih, ako ne iz gotovo svih meča koje smo do sada vidjeli u ovih zadnje dvije godine profesionalnih u Europi. Tako da svima savjetujem da obavezno pogledaju pogotovo ovu priredbu. Uskoro Astana Arlanci gostuju i u Velikoj Britaniji gdje će nastupati i hrvatska reprezentacija. To je odličan spoj, da. Hrvatska reprezentacija dan prije u nogometu, prijateljska utakmica protiv Južne Koreje, isti u Londonu, idući dan mi boksamo protiv Velike Britanije, to je fantastična ekipa također u samom vrhu. I nadam se da će doći puno novinara i puno publike, već su neki ljudi najavili koji prate boks da će odmah pokušati ove dvije priredbe pogledat i to će biti jako dobro. To je nešto što se ne bi trebalo propustiti. Da. Kako ste vi zadovoljni Filipovim napretkom kroz ovo natjecanje i krajnjim tim nekim ciljem koji nam je on rekao nakon igara u Riju prelazak u profesionalne vode? Pa on je kroz svjetsku ligu postao stvari svjetski boksač. On je od jednog klinca, mi smo u stvari došli probat u svjetsku ligu, imao je nepunih 18 godina i to je stvarno radilo dobro. On je psihički jako dobro to podnio jer je to praktički profesionalni boks. I polako se zrijevao tim mečevima, tuko je velike boksače, tu nema slabih mečeva, to je jako bitno za tu priredbu i priredba traje 2 sata, u tih 2 sata imate šta vidjeti. Za razliku od profi boksa gdje priredbe traju po 5 sati, u stvari gledate samo glavni meč, ovdje su svi mečevi jaki i ono što je zanimljivo za njega kao teškaša gdje se u stvari i profilirao, to je da je mnoge mečeve, da su mnogi mečevi ovisili o njegovoj pobjedi. I to je i prošle i preprošle sezone za Pariz i sada ove za Astanu mnoge mečeve dobio na svojim leđima, odnosno pokazao da je psihički sposoban i stabilan da nosi cijeli tim. I zato se je profilirao u vodećeg boksača u timu, velim to je i silom prilika kao super teškar koji zadnji nastupa.
tako da sam jako zadovoljan s njegovim napretkom. Problem su malo sparing partneri, sada za ovaj meč nam je sparirao Gospić iz Zadra, momak je odličan, odlično sparira. Ovoga, i bilo je tu nekih drugih najava da će momci doći, neki su povređeni to, ali ja mislim da će u budućnosti da se skupiti malo bolja ekipa. Meni je puno draže da naši momci iz Hrvatske dođu sparirati nego da zovemo izvana. Tako da ja mislim da će se s vremenom i to odraditi na jedan bolji način, odnosno da i ti momci uz Filipa napreduju u boksu. I Filip je počeo kao i mnogi drugi odavde, ova dvorana odiše povijest. Ovdje su bili velikani poput Mike Bernarda, ili Mirka Filipovića, također brusili svoje vještine. Da, od 22 godine radimo ovaj posao. Dvorana je odradila nekaj način svoje. Meni je jedno žao što se ovaj medijski prostor koji mi imamo, koji ovaj klub ima i moji boksači koji su nekakvim sticajima okolnosti i rezultatima i jednostavno vjerojatno nekom karizmom dobili. Meni je žao što to naš bokski savez nije iskoristio na jedan bolji način, ali ja se nadam da će u budućnosti se naći neka pametna glava koja će reći, kao što su u skijanju Kostolića iskoristili pametno, pa je skijanje na jednom sportskom vrhu, tako bi trebalo i boks. I veli, mnogi ljudi iz cijelog svijeta su dolazili ovdje, od ženske boksačice Mišela Boro, pa rekli ste sami Mike Bernarda, Filipovića, Mavrovića i da sad ne nabrajam sve te boksače. Ima i najava da će još neki boksači doći, neću unaprijed o tome pričati, međutim mi imamo dovoljno svojih boksača da ne moramo ići vani, nego da možemo ovdje napraviti, evo, zahvaljujući Fightsideu možemo napraviti jednu pravu boksačku priču. A također jedna stvar na koju smo se kratko dotakli, tada hrvatski borci generalno, ne samo boksači, treneri nerado surađuju. Pa nerado surađuju zato što se mnogi ne bave uopće boksom, nego rade još neke poslove uz boks, i jako je teško danas, sport vrhunski ne prizna ništa osim fanatizma i profesionalnog rada, a to je 10-15 sati dnevno boravka u dvorani. Mnogi ljudi to rade iz hobija i nemaju ni s čime surađivati kad nemaju boksača. Dakle, vrlo je teško, gledajte, tu je 50-ak klinaca, od tih 50-ak možda ako jedan uspije, znači postotak vjerojatnosti je mala, i velim, ako ljudi imaju malo boksača u dvorani, malo klinaca, mala je vjerojatnost da će se nešto napraviti. I ono što i bude nekakav talenat, to čuvaju, ne daju da nigdje ide, da surađuju, ne znam zašto je to tako. Vjerujte mi, ja s cijelim svijetom surađujem, a najmanje se surađuje ovdje u Hrvatskoj. To nije mi jasno, ja se nadam da će se to promijeniti. Kažem, i treba iskoristiti svaku dobru priliku. Ja nikad nisam čuo u sportu jedino kod nas da neko kaže zašto se piše o Filipu, umjesto da budu sretni da se o njima piše. Tako da, dok se u glavama ljudi ne promijeni taj pristup sportu, neće biti ni većeg napretka. Kažem, boks ne može biti samo bokski klub Leonardo, to treba biti više klubova koji će se baviti. Na kraju ima klubova koji pokušavaju, koji rade, s kojima surađuju, ali još uvijek je to mali postotak da bi se napravili svjetski boksači.